Poštovani gledatelji, evo nastavljamo s našim predstavljanjem kandidata za vijeće gradske četvrti Gornja Dubrava. S nama su Luka Holjevac, nositelj liste Gornje Dubrave, Domovinskog pokreta Gornje Dubrave, i Ante Matić, kandidat za člana vijeća gradske četvrti Gornja Dubrava. Pa, gospodine Luka, što ste nam vi pripremili, predstavite nam se i recite što je ono što je bitno u vašem izbornom programu. Za početak dobro večer i pozdrav. Zahvaljujem svim gledateljima koji gledaju današnju emisiju TV Dubrave. Sve rečeno, Luka Holjevac, nositelj liste Domovinskog pokreta. Nismo samo spomenuli broj liste, lista je broj 6, pa pozivamo vas i da zaokružite tu našu listu. Ne bi o sebi volio dužiti, znači, mlad sam čovjek, 33 godine, dosta dugo u poduzetništvu. Svakom osobno mogu dostaviti neki svoj životopis i veoma će mi drago biti da ljudi koji me ne znaju mogu vidjeti postignuća koja sam do sada u životu i sam postigao. Ono što mi želimo napraviti u našem kvartu, ono što se već godinama u biti svi obećaju, a nikako da se neki projekti dovrše i realiziraju. Smatramo da nije problem, znači, u nedostatku sredstava ili nečega, nego jednostavno volje i načina kako se do sada funkcioniralo. Naime, ono što smo mi stavili kao nekakve glavne probleme što moramo napomenuti, podijelili smo ih u dvije skupine, problematike naših mjesnih odbora i problematiku vijeća gradske četvrti. Svaki naš mjesni odbor i predstavnik našeg mjesnog odbora je u komunikaciji sa građanima, sa svojim susjedima, prijateljima, rodbinom došao do problematike samog mjesnog odbora. Problematika kvarta Gornje Dubrave ja bi osobno podijelio u nekakve četiri točke. Prva i osnovna je za ono za što ćemo se zalagati, što znamo da se može izvući od sredstava iz europskih fondova i što znamo da se u jednom mandatu može realizirati, a to je dovod vodoopskrbe i odvodnje svakom kućanstvu u Gornjoj Dubravi. Nažalost, stanovnici Čučerja, Dankovca, Branovca, Jalševca, pojedinih dijelova Miroševca još nemaju uopće sustav vodoopskrbe i odvodnje. Stalno se to spominje jer je to malo smiješno za 21. stoljeće da je jedan glavni grad i njegovi dijelovi te stvari nemaju. To je nekakva prva baza za što ćemo se zalagati. Mi vjerujemo da kroz optimizaciju poslova samog holdinga mi to građanima možemo priuštiti. Prvenstveno mislimo da se problematika uvijek nije kvalitetno rješavala, jer smo, znate i sami, uvijek imali recimo asfaltiranje cesta gdje bi nakon 3-4 dana neka cijev koja je eto stara puknula i onda ništa ne bi dobile, znači novac bi se samo potrošio, ne bi se efikasno riješio. Ideja holdinga ko holdinga je super ideja koja postoji u Austriji, postoji u Njemačkoj, postoji u jednom Luksemburgu i može se i na grad Zagreb preslikati. Ostalo što bi ja spomenuo je nešto što imamo u našoj granešini, a to je grad mladih koji definitivno mislimo upogoniti, koje je najstarije izletište grada Zagreba. Problematika prometna je ulica Kolakova i produžetak Klina kojim će se rasteretiti Trnovčica i na kraju kulturni centar Dubrava koji se mora dovršiti i vrijeme kroz ove 4 godine. Hvala, Luka.